Vidite kad može. Okay. Ja sam u teatar ITD na basu 2006. godine. I to sticajem okolnosti, zato što me u svoju predstavu, u svojstvu glumca, zvao Ivica Buljan u njegov blok. I tako sam se upoznao, mislim, iznutra profesionalno sa ovim prostorom ovdje i pritom upoznao, dakle, ideju koja se uopće kretala oko kulture promjene i prilike koje nude ovdje. Naravno da sam to onda objeručke odmah prihvatio i tog ljeta, to jest toku ljeta, sam odnio prijedlog za predstavu po tekstu Richarda Foremana Sad kad je komunizam mrtav, moj život je prazan. Što se tiče samog Laba ITD, koja je ta ideja koja već postoje neko vrijeme, sljedeći projekt koji sam bio prijavio na to, ako se ne varam, bio je Coriolan, premda sam u međuvremenu ovdje bio izveo i predstavu Fikus je smokva po tekstu Rone Žulj sa djecom dobi od 10 do 12 godina. Prijavio sam bio Coriolana na taj Lab gdje smo dobili neki određeni iznos i naravno priliku ukoliko ta predstava zadovolji nekakve estetsko-umjetničke kriterije i ukoliko bi se uklapala u koncept onoga što se zbiva ovdje u teatru ITD, to su u sklopu kulture promjene, da će predstaviti na repertoar, što se i desilo. Naravno, sam napravio genijalnu predstavu u kojoj briljira Milivoj Beader kao naslovni lik Coriolana i to je bio nekakav moj nastavak te uspješne suradnje sa teatrom ITD. Naravno da taj Lab ITD-a jedna zanimljiva je, u sve da bi se reći, unikatan projekt u sklopu samog kazališnog života u gradu Zagrebu, a samim time i u Hrvatskoj, zato što doista nudi pravu priliku neafirmiranim umjetnicima, kako onima sa akademije, ali tako i generalno studentskoj populaciji, da prezentira svoj rad i u slučaju da taj njihov projekt bude dobar, zadovolji nekakve ono, barem temeljne kriterije, on ima priliku igrati i duže. Svi oni rijetki među vama koji su imali priliku gledati predstave teatra ITD, kulture promjene, znaju da se radi o vrlo šarolikom spektru predstava, da je ovo mjesto uvijek otvoreno za eksperiment, pa ako imate volje, želje i hrabrosti prijaviti projekt, možete to učiniti do 9. srpnja, a same izvedbe, dakle sam Lab ITD, održat će se 15. srpnja od ne znamo još koliko sati, ali trajat će cijelu noć.